Dobrodošli u novo izdanje Infomagazina koje uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdrav vas, Mato Kozna. 24. februara 1914. godine u Varešu je rođen Fra Ignacije Gavran. 100. obljetnica od rođenja ovog Franjevca koji je za života ponio zavidna društvena priznanja i za kojeg su ostali zavidni rezultati, sigurno će proći nezapažena. Ovo je naš skromni doprinos nastojanju da se ne zaboravi ličnosti kao što je Fra Ignacije Gavran. Ne mislim ja da je Ignacije sad nekakva ekstra veličina, ali zadivljuje ta upornost da na mjestu na kojeg je postavljen čovjek kontinuirano, samodisciplinirano, bez velikih riječi, samozatajno gotovo, s takvom ljubavlju prema knjizi, živi svoj život. Mislim da je to jedna velika pouka, osobito za danas. U vašem spisateljskom dijelu, u našim prethodnim razgovorima, a evo i u pripremi ovo, kažete da iza vas je preko 14.000 dokumenata korespondencije pisane, preko 300 spisateljskih radova, bezbroj autorskih radova, a pošli ste pisati, kako ste nam jednom već rekli, negdje u srednjim godinama, 40. 40. godina, to je točno. Zato što sam bio zasut poslovima, i to tehničkim poslovima, znači administrativnim poslovima, biti prefekt, predavati. Ja sam predavao odmah od prve godine 1941. Imao sam 24 sata tjedno. To je, jer kaže se, to su sati bili dugi od 95 minuta. Pojedini sat. I sada izdržati to svakog dana, recimo 4 puna sata. Ja bi došao u svoju sobu i kad bi završio taj, samo bi zapružio po kanepeu da dođe od sebi. A mlad sam bio tada, mlad. Ali to je bio teraj posao. Ali to nije jedini posao, predavanje. Uz predavanje sam bio prefekt, odnosno drugi prefekt. To znači biti, što se kaže, na nogama od 5 sati ujutru pa do 8 sati u večeri. Nekada u 8.15, 8.20. To je, e sad dolaze treća zaduženja. Imamo svećenička dužnost. Svećeničke obveze meni su uzimale, ne bi želio da to shvatite kao službu na bilo koga, nego nekada i dva i pol sata. Sve ostalo, to je, ove svećeničke obveze, to je na jednu stranu, a ovo na drugu. Pa onda dolaze druge. I onda dođete, zamolite, napiši nešto, valjda napisat. U vašoj biografiji stoji da ste 1976. odbili da prihvatite dužnost provincijala. To, nisam ja za provincijala. Kratko, ja sam orijentiran prema istraživanju i pisanju, a i tu ću možda nešto i dati. A ovako kako bi bio, možda ne bi govorio pravo. I ne odgovara to mom stilu. To, imaju drugi koji možda to i žele, a ja ne želim to. Kratko rečeno, ne želim to. Taj posao, to ima drugi sposobniji i bolji nego ja. I bolje da ne prihvaćam se toga. Bolje da, Ja sam siguran da bi radio pošteno, ali nije dovoljno biti samo pošten, nego treba imati i vrlo mnogo one taktičnosti ljudske, a onda to mene ne zanima. Mene zanimaju ovi problemi koje sam ja iznio. A ovo što sam se bavio ovim stvarima, to je bila potreba. Recimo,
kad sam krenuo na prvu ozbiljnu studiju o psovci, to je bila u stvari potreba naših ljudi koji su bili dušobrižnici. Psovka je bila najčešći grije, što se kaže, koji je... I sad bi trebalo to neka znanstvena obraditi. Ja sam onda stavio se na to da prikažem prošlost psovke ne samo kod nas, nego i po svijetu. Zatim da objasnim značenje, psovsko značenje psovke. I to je, mislim, bila novost jedna i rijetkost. Mislim da je kod nas takva knjiga nije bila poznata. A mislim i u svijetu je teško. Interesantno je da sam najviše priznanja dobio od Nijemaca, a ne od naših ljudi. A onda su neki naši ljudi ipak osjetili se pozvanim da i pročitaju nešto od toga i da se upoznaju. Pa tako je to je bilo. To je, u stvari, ja sam to osjetio potrebu da se piše o tome, jer je teškoće su postavljeni radnika bile takve da je to trebalo obrađivati. Ja sam to osjećao tako. Sad možda je nekome, ja sam vidio da se čude kako me je palo na pamet da pišem o psovci. Kuće ja u to sad. Prvo moram reći, nikad nisam psovao. Nikada. To se nije u našoj obitelji, nije to se smjelo spomenuti. I tako meni nikad nije palo na pamet da psujem. Ali, eto, došlo do potrebe da se piše o tome i da se to pokuša psihološki i socijalno razmotriti i razjasniti. Jedan svećenik se čudio kako sam ja mogao napisati knjigu od 200 debelih stranica o psovci. To se može reći sve u pet riječi, ali u stvari kad se zađe u posao, onda se vidi da to nikad neće kraj biti. Vi, znači, iz svog bogatog opusa knjiga koje ste autorskih radova, uvijek izdvajate ovu, znači, bludnu psovku koju ste nam pojasnili. To je jedna. Da. A ono što je bilo mi... Ovu Lucerna Lucenas, jel? Lucerna Lucens. Da. Uz upitnik. Naime, nastala je problem u našoj crkvenoj stvarnosti. Da je došlo do problema u Sutici. I tamo je nastao problem da se osnuje nova župa i to što se kaže iskružena iz postojeće župe. Kao da dijete koje hoće da se domogne kolača i najboljeg dijela kolača, ono iskruži jedan dio iz ovog kolača. Tako je i ovaj ondašnji nadbiskup odlučio da iz sutreške župe izdvoji jedan dio i to u samoj sredini i tako usred druge župe. Svoja župa okružuje ovu novu župu. I to je mene intrigiralo da se upitam kakva je pozadina svega toga. I zato sam onda napisao jednu knjigu od jedno tako 200 stranica u kojem sam prikazao djelovanje nadbiskupa Štatera pa onda djelovanje njegovih nasljednika i pokušao da prikažem kritički šta je pozitivno, šta je negativno u tom.
tako sam pokušao da u toj knjizi ispitam je li ispravan bio postupak nacističkog sadara i njegovih nasljednika u stavu prema bosanskim Franjevcima. Da im, što se kaže, istisnu iz pastve dušobrožničkog grada i da ih ograniče samo na unutarnje neke njivo djelovanje unutar njivog redovničkog života. I tako je došao do ovoga čudnog naslova Lucerna Lucens. Lucerna znači svjetiljka. Lucerna Lucens, svjetiljka koja svijetli. Svjetiljka koja svijetli. Ta riječ je uzeta iz Svetoga pisma Evanđelja Ivanovo, 5. poglavlje. I primljena je za Ivana Krstitelja. Rekli su tamo u tom dijelu da je Ivan Krstitelj bio Lucerna Lucens, prava svjetiljka koja svijetli. A ja sam na taj naslov, Lucerna Lucens, to je Lucerna Lucens na spomeniku Sadorovu bio upotreben. Ili erat Lucerna Lucens. On je bio svjetiljka koja svijetli. A ja sam tada postavio pitanje, je li to istina? I mi stavio sam upitnik, Lucerna Lucens upitnik. On je bio inače čestit i vrijedan svećenik i sposoban rad. Ali u ovom zahvatu sa bosanskim Franjevcima on nije imao sreće ili nije postupio pravo. I zato sam stavio taj upitnik. Je li on zbilja bio Lucerna Lucens s obzirom na ovo djelovanje, na bosanske Franjevce? Zove nesigurnosti u vječnu sigurnost.
Dok je tragao svjetlo istine ovom zemljom, sada je postigao i ugledao vječnu svjetlost. U toj vječnoj svjetlosti uskrsnog Krista ispunjenje je svih onih traženja, ispitivanja i procjenjivanja događanja u povijesti. Velika je stvar ne samo imati cilj, nego izgarati u hodu za taj cilj. Oprošta je od fra Ignacija Gavrana nas nadahnuje da se u ovom vremenu kojeg nazivamo sumornim, umornim, tjeskobnim itd. otkrijemo ljepotu života u kojem se izgara iz ljubavi za onoga koji nas je iz ljubavi stvorio, za nas iz ljubavi se rodio, trpio, umro i uskrsnuo. U tom svijetlu uskrsnog Krista mi vidimo dalje od smrti. Vidimo i dalje od ovog prolaznog života. Taj pogled vjere jest pogled u vječnost koji ispovjedamo da vjerujemo u život vječni.